grad Osijek je prvi grad u Hrvatskoj koji će dobiti sredstva Europske unije za obnovu gradskog prijevoza. Jedan od prvih projekata koji bi trebao krenuti sljedeće godine, to je obnova tramvajske mreže na području grada Osijeka u iznosu oko 100 milijuna kuna bespovratno. A čija je to zasluga, Srećko? Pa zasluga je gradske uprave i kolege Šapine i ja sam radio konkretno na tom projektu. Dakle. I evo, bravo, ja naši studenti, naši studenti uspijevaju. Halo? Evo, vidite, dakle, naši studenti stvaraju sredstva, generiraju projekte, timski rade. Građevinski fakultet, pored poljoprivrede, ona nova zgrada. Nova zgrada, i možemo na tom modelu širiti da 10.000 bivših studenata tako isto radi kao što radi Srećko Kukić, kao što tako radi... Tako je. Ili skeneš tamo gdje bivši ovdje... Šapina, i njegov rođaci, Ivan Šapina i... Unutra, i onda vidjet ćeš ima jako puno. Drugi... Tako je. Tim zadnje putem nastave. Evo, to mi je drago. Da tako vidi. Sad da završimo priču, ajde. Koja je to formula? Kako ste uspjeli od istoga? Pa formula je upornosti, uspješnosti, ajmo reći, pregovaračkih vještina i ono što uvijek... Ne, motivacija bi bila. Motivacija je bila na nešto da ne samo za grad. Je bilo znanja. Bilo je znanja. Je bilo timskog rada. Tako je, definitivno. To je to. To je ono što je najbitnije i ono što smo imali zajedno, neku viziju i misiju, što bi se reklo. I bravo. Prepoznali smo što treba gradu Osijeku. I evo, ja se nadam da je to početak jedne uspješne priče gdje će grad Osijek obnoviti svoje tramvaje, dobiti tako nove tramvaje. A kako da obnovi dušu? Kako da ovaj EPK 2020 koji nismo stvarno mi nego Rijeka, da ipak pokažemo da će mi raditi? Pa, ja mislim da se moramo usmjeriti sad na druge stvari. Moramo iskoristiti iskustva iz EPK koje će sasvim sigurno nam koristiti Evo, naše, naše Srećko zauzet i mi ćemo strpljivo čekati kako da li on priprema ovaj sastanak koji će biti u Nemetinu, okay, zoni. Ja sam tu, čekam vas, nije problem, može. Da. Dobro. Evo ga, okay. To je to. Jel ti zauzeti. Znaš gdje se to nalazi? Na kampusu, tako je, pored poljoprivrednog fakulteta. Tako je. Okej, može, super. Može, ajde, vidimo se, hvala. Samo završnu riječ da čujemo tebe još. Pa ništa, evo, kažem, neuspjeh ne mora biti neuspjeh. Iz neuspjeha možemo napraviti uspjeh. U svakom slučaju možemo naučiti korake koje smo pogriješili u EPK, korigirati ih i nastaviti dalje. A ja mislim da Osijek ima potencijala, pogotovo što dobijamo sredstva za obnovu Osječke tvrđe, od kojeg moramo napraviti brand i napraviti nešto više nego što je EPK. Ali kako da više ulažemo u ljudski kapital? Ovo je sve fizički kapital, obnova tramvaja, infrastruktura, sve fizički kapital. Pa ja bih rekao da je ljudski kapital ovo što smo postigli. Ovo nisu postigli niko, nije palo s neba, nego ljudi. Tako je. A kako da bude više takvih kod ti? Pa, motivacija. Šatine. Znači, ne trebamo nikad gledati crne stvari. Gledamo svijetle stvari, gledamo primjere, a iz nečeg što je bilo loše možemo naučiti lekciju. I to je osnovni motiv. Amen.